bolje funkcioniranje gradske uprave i Zagrebačkog holdinga, revitalizacija gradskih prostora, zapošljavanje te održivo gospodarenje otpadom, temelji su predizbornog programa Sandre Švaljek, kojem namjerava prekinuti 16-godišnju vladavinu Milana Bandića u gradu Zagrebu. Sandra Švaljek rođena je 23. veljače 1970. godine u Krapini, doktorirala je na Zagrebačkom ekonomskom fakultetu te je bila ravnateljica Zagrebačkog ekonomskog instituta. Na poziv Milana Bandića ulazi u kampanju za lokalne izbore 2013. godine, na kojima je neposrednim putem izabrana za zamjenicu gradonačelnika. Nakon uhićenja i određivanja istražnog pritvora Milanu Bandiću, Sandra Švaljek preuzela je upravljanje gradom Zagrebom. Potez koji je obilježio njeno obnašanje dužnosti gradonačelnice Zagreba je nova uprava Zagrebačkog holdinga, koja je izabrana na javnom natječaju. Nakon povlačenja punomoći, Sandra Švaljek podnosi ostavku na mjesto zamjenice gradonačelnika te aktivira mandat u gradskoj skupštini, a nedugo zatim najavljuje utrku za gradonačelničku fotelju. Predizborni program Zagreb može sve sadrži 10 ključnih točaka, problema u hrvatskoj metropoli koji čekaju nužne promjene, za čiju provedbu Sandra Švaljek smatra kako ima dovoljno snage, volje i znanja. Kao svakodnevni biciklist, mislim da je biciklička infrastruktura u gradu Zagrebu manjkava, loše organizirana i opasna. I ovo je jedan od primjera zakaj mislim da je tak. Znači, ovo je biciklička staza koju možete vidjeti tam kod benzinske pumpe, koja je slabo označena i dolazi do ovdje gdje nestaje. Znači, nemamo uopće mogućnost daljnje korištenja. Ovaj tunel iza mene, koji je trebao proći od Mesničke do Radićeve, a u kojem je napravljen jedan veliki propust, a to je da u stvari na ulazu glavnom, to je ujedno i jedini izlaz za osobe u kolicima, jer niti na jednome od tri sporedna izlaza i ulaza nije prilagođen pristup. Od ribnjaka do zvijezde ovo je jedina kanta za pse koja je, kao što vidite, prenatrpana. Ljudi uredno plaćaju 40 godina komunalnu naknadu, vodu, odvodnju, odvodnje nema, kanalizacije, imaju septičke jame koje puštaju svukud po šumi. Obećavano je još prije 10 godina da će ići kanalizacija, pa ništa od toga. Britanski trg, no name firme izvode nekakva nova rješenja i koliko čujemo, tu će biti fontana, ista fontana kao što se nalazi ispred Konzuma na Radničkoj ulici. Znači, jedna tipska fontana. To je jedno potpuno nerazumijevanje za povijesni prostor, to je potpuno nerazumijevanje za ovaj značaj koji ima ovaj prostor u gradu. A to je tržnica i to je prometni terminal. Kad dođem na Zeleni otok, najčešće su spremnici puni, pogotovo za plastiku, što znači da moram doslovce sjesti u auto i tražiti po gradu prazan spremnik za plastiku. Osim toga, najčešće na tim otocima bude samo papir ili staklo, a plastike nema. Isto tako, ove rupe u spremnicima su premale. Čovjek stvarno treba biti entuzijast da bi se bavio recikliranjem u Zagrebu. Nezadovoljstvo koje su u ovom filmu pokazali naši sugrađani razumijem u potpunosti. Vidljivo je da njihovo nezadovoljstvo stanjem u gradu nije posljedica manjka ljubavi prema Zagrebu. Upravo suprotno, baš iz ljubavi prema Zagrebu, oni se ne mire s načinom na koji sadašnja gradska administracija upravlja Zagrebom i njihovim novcem. Uvjerena sam da su Zagrepčani spremni uložiti svoje vrijeme, znanje, energiju za stvaranje Zagreba upravo onakvim kakav bi on trebao biti. Moderan grad, prosperiteta, slobode, kreativnosti, koji može ponosno stati uz bok gradova kao što su Prag, Ljubljana, Beč, Varšava. Ja sam poput njih, poput ovih Zagrepčana. Na odluku da se kandidiram za gradonačelnicu Zagreba motivirala me je želja da pridonesem boljem životu u mojoj vlastitoj sredini. Takva želja ima barem dva ishodišta. Kao prvo, pripadam generaciji kojoj je mladost prošla u neispunjenom očekivanju istinskih društvenih promjena i napretka. Sada znam da moj svijet neće promijeniti drugi, već da svatko od nas mora uzeti u ruke svoj dio odgovornosti za stvaranje boljeg svijeta. I drugo, osobno ne prihvaćam prepreke i ograničenja kao izgovor za nepoduzimanje. Kao što je rekao poznati moreplovac i istraživač Thor Heyerdahl, granice? Nikada nisam vidio niti jedno.
ali čuo sam da one postoje u glavama nekih ljudi. Doista vjerujem da Zagreb može puno bolje, ali i da su za ostvarenje toga cilja potrebni ljudi koji dijele isto uvjerenje, ljudi koji će poštenim i predanim radom stvoriti budućnost za sve njegove građane. Ne motivira me želja za vladanjem. Dapače, takvu vrstu motivacije smatram duboko pogrešnom. Mišljenja sam da novac građana ovog grada nikada se ne smije koristiti za osobnu političku promociju gradonačelnika. Gradonačelnik je prvi među jednakima i on se mora ponašati u skladu s tim načelom, a ne graditi vlastiti kult ličnosti. Moj motiv za uključivanje u utrku za gradonačelnicu Zagreba proizlazi iz saznanja da osoba na toj poziciji ima i mogućnosti i resurse kojima, ako ih pažljivo usmjeri, može povećati blagostanje i graditi uređeno društvo koje svima daje jednake šanse i brine za svakog pojedinca. Ako se sjećate moje kratko, ali prilično osebujno iskustvo na najvišoj poziciji u gradu, pokazalo mi je da je i u našoj sredini moguće donositi teške političke odluke i realizirati složene projekte ako imate jasnu viziju, odlučnost i ako ne odstupate od stručnih i moralnih načela. Osim toga, iskusila sam da javnost cijeni i prepoznaje upravo to. Čvrste i odlučne lidere, a ne one koje donose samo one odluke koje ne zadiru ni u čiji privatni ili politički interes. Želim se obratiti svim građanima koji u svom privatnom i poslovnom životu daju sve od sebe, koji rade istim intenzitetom i predanošću kao i građani, na primjer, Štokholma, Kopenhagena, Beča, ali se moraju zadovoljiti puno lošijom kvalitetom života. Pozivam sve da zajedno gradimo bolji grad. Obraćam se svim slobodnim ljudima ovoga grada koji ne žele na njegovom čelu vlastodržce i njihove slijepe pristaše i sljedbenike, nego modernu, otvorenu upravu koja prihvaća i potiče dijalog s građanima i uvažava njihove stavove i želje. Dragi sugrađani, niste samo promatrači, niste podstanari u vlastitom domu. Spremna sam ovom gradu donijeti potrebne promjene. Spremna sam zastupati sve nas koji čvrsto vjerujemo da pravo na bolji standard imamo svi, a ne samo oni bliski lokalnim političkim moćnicima. Danas Zagreb njegovi stanovnici doživljavaju kao siv i relativno zatvoren grad, bez posebnih obilježja i atrakcija. Grad koji ima uglavnom lokalni značaj, a u međunarodnim okvirima, nažalost, nema važniju ulogu kao poželjno mjesto za obrazovanje, život i poslovanje. Takva okolina ne ohrabruje i ne pridonosi samopouzdanju. Čini nam se da smo osuđeni na životarenje i neuspjehe, a tek povremeno naše raspoloženje poprave uspjesi naših sportaša. Zaboravljamo da u Zagrebu nikada nije carevala prosječnost, te da upravo u našem gradu, da su upravo u našem gradu stasali brojni znanstvenici, umjetnici, inovatori, poduzetnici koji su postigli planetarne uspjehe. Ne govorim to da bi podgrijavala neistinitu iluziju o nama samima, nego zato jer upravo to pokazuju činjenice. Samo ću vas kratko podsjetiti. U prošlosti Zagreb je bio dom Ferdinanda Kovačića, pronalazača duplex veze koja je znatno ubrzala telegrafsku komunikaciju. U Zagrebu je radio i živio Slavoljub Penkala, izumitelj automatske mehaničke olovke i još 80 drugih izuma. Te Eugen Viktor Feller, pionir farmaceutske industrije u Hrvatskoj. Zagreb se može ponositi i Franjom Hanamanom, čiji je patent proizvodnje Wolframove žarne niti otkupio General Electric Company. U Zagrebu je radio i Nobelovac Vladimir Prelog i utemeljio Zagrebačku školu organske kemije i istraživački laboratorij iz kojeg je izrasla Pliva. U našem je gradu, kao rezultat timskog rada njezinih stručnjaka, proizveden azitromicin,
spoj koji je izazvao revoluciju u liječenju antibioticima i postao jedan od najuspješnijih lijekova u svijetu. Danas u Zagrebu žive i rade poduzetnici poput Vjekoslava Majetića, direktora Dokinga, Zvonimira Viduke, osnivača Altproa, programera Tomislava Uzelca i Mate Rimca, proizvođača prvog super sportskog automobila na električni pogon u svijetu. Zagreb se može podičiti Zagrebačkom školom animiranog filma i Oskarom Dušana Vukotića za animirani film Surogat, a dvije operne dive Milka Trnina i Zinka Kunc u svijet su krenule upravo sa zagrebačkih pozornica. Nemoguće je nabrojiti sve umjetnike, sportaše, znanstvenike, izumitelje koji su, potekavši upravo iz Zagreba, postigli svjetske rezultate. Zbog svih njih imamo pravo podsjećati jedne druge na naše uspjehe i biti svjesni da naša sredina ne zaostaje za svijetom. Upravo na takvim primjerima izvrsnosti temeljim svoju nadu u budući prosperitet Zagreba i ostvarenje moje vizije Zagreba. To je ideal koji je dostižan i zasniva se na resursima koji su raspoloživi već danas. U mojoj viziji Zagreb je moderan grad koji osigurava udobnost, sigurnost i visoku kvalitetu života, te koji daje jednaku priliku svim svojim građanima da ostvare dobru egzistenciju i ispune svoje ambicije. Grad iz moje vizije privlačan je ne samo onima koji su vezani u Zagreb rođenjem, nego i stranim studentima, kompanijama i turistima. To je grad dobre sadašnjosti i još bolje budućnosti. Sve to moguće je samo ako se provedu korijenite promjene u ključnim područjima funkcioniranja grada, a to su funkcioniranje gradske uprave i Zagrebačkog holdinga, razvoj, uređenje i revitalizacija gradskih prostora, briga za djecu i mlade, stvaranje dobrih prilika za zapošljavanje i poslovanje, održivo gospodarenje otpadom, modernizacija prometnog sustava, energetika i zaštita okoliša, unapređenje životnih uvjeta u lokalnoj zajednici u svim gradskim četvrtima, depolitizacija kulturne scene i približavanje kulturnih sadržaja svim građanima. I na kraju, ne manje važno, osiguranje uvjeta za aktivan život građana neovisno o njihovim tjelesnim predispozicijama, spolu i dobi. Baš ta područja ističem temeljem stavova građana artikuliranim u brojnim anketama, temeljem saznanja o izazovima s kojima se danas općenito susreću gradovi današnjice, kao i temeljem mog stava o tome što sve danas narušava kvalitetu života u Zagrebu i što blokira njegov razvoj. Danas bi se osvrnula na 4 prioriteta koje smatram posebno važnima. Kao prvi, odabrala sam možda i logično funkcioniranje grada Zagreba, funkcioniranje gradske uprave i Zagrebačkog holdinga. Sadašnji način njihova djelovanja ishodište je većine problema koje su uočili naši građani. Zagrepčani naime smatraju da je gradska uprava nepristupačna i neučinkovita. Sumnjaju da je sustav podložan korupciji i pogodovanjima. Rad Zagrebačkog holdinga također je predmet brojnih kritika. Smatra se da su cijene komunalnih usluga previsoke, te da holding presporo odgovara na potrebe građana. Gradska uprava i Zagrebački holding moraju doživjeti ozbiljnu transformaciju. Umjesto da budu svrha sami sebi, kao poligoni za zapošljavanje bez kriterija, pogodovanje povezanim skupinama i pružanje usluga samo odabranima, oni moraju postati središta pružanja kvalitetnih komunalnih usluga svim građanima. Gradska uprava i Zagrebački holding trebaju funkcionirati sustavno u svim segmentima svoga djelovanja. Da bih to ostvarila, najveću pozornost posvetit ću povećanju efikasnosti, javnosti i uslužnosti gradske uprave, boljem upravljanju svim gradskim resursima i restrukturiranju Zagrebačkog holdinga. Holding mora pružati kvalitetne komunalne usluge uz primjerene cijene, provedbom depolitizacije i profesionalizacije,
upravljanja koji će osigurati efikasnost upravljanja i postizanje zadanih strateških ciljeva. U oba sustava s posebnom brigom posvetit ću se načinu zapošljavanja i napredovanja, te osigurati da se ono provodi isključivo temeljem rada, iskustva, znanja i poštenja. Naši mladi naraštaji neće napuštati naš grad i državu jedino ako im se pruže šanse za ostvarivanje egzistencije prema pravednim i ispravnim kriterijima. Gradska uprava i Zagrebački holding u tom pogledu trebaju biti primjer ostalima. Cilj mi je da Zagreb bude suvremena europska metropola, poželjno mjesto za život, rad, poslovanje i posjet. To je ostvarivo ako se pristupi sustavnom promišljanju i dugoročnom planiranju budućnosti i podizanju kvalitete cjelokupnog gradskog prostora. Pokrenut ću oblikovanje vizije razvoja grada u dijalogu sa stručnjacima, ali i sa građanima, te izradu strategije prostornog razvoja grada i potaknuti da se grad Zagreb i Zagrebačka županija počnu sagledavati kao jedinstven prostor. Po uzoru na druge europske metropole razvit ću moderan i kvalitetan sustav planiranja, te se zalagati za visoku kvalitetu arhitekture i javnih prostora. Model gradskih projekata koristit ću kao jedan od najvažnijih elemenata realizacije plana razvoja grada. Gradske projekte koje smatram najvažnijima su oživljavanje i urbana rekonstrukcija gornjeg i donjeg grada, rekonstrukcija gradske željeznice i transformacija prostora uz prugu, preobrazba zapuštenih kompleksa tvornice Gredelj, Zagrepčanke i bloka Badel, transformacija Zagrebačkog Velesajma u novo gradsko inovativno poslovno središte, afirmacija i uređenje zelenog prostora uz rijeku Savu, rekonstrukcija i uređenje središta gradskih četvrti, preobrazba područja remize na Trešnjevci, izgradnja novih savskih mostova, prije svega kolnog Jarunskog mosta i pješačkog mosta Jarun Arena, razvoj prostora budućih termi i saniranje prostora bolnice u Blatu i uređenje velikog novog gradskog parka u Novom Zagrebu. Za više od 30.000 Zagrepčana nezaposlenost je najveći problem u našem gradu, zbog kojeg su spremni i napustiti Zagreb u potrazi za radnim mjestom i blagostanjem. Naši mladi sugrađani nezaposlenost mladih stavljaju na prvo mjesto među problemima s kojima se suočavaju. Moj je cilj značajno smanjiti broj nezaposlenih u Zagrebu i sustavno poboljšavati perspektive zapošljavanja svih, a osobito mladih. Radi ostvarivanja ovog cilja poduzet ću mjere u tri područja. Poticanje zapošljavanja i samozapošljavanja, podrška poduzetnicima i obrtima, te promocija Zagreba kao ulagačke destinacije. Pritom ću podupirati osnivanje i rad centara za podršku mladima u razvoju karijere i nastaviti razvijati zagrebački startup ekosustav kako bih potencijalnim mladim poduzetnicima pomogla da lakše realiziraju svoje poslovne ideje. U svrhu stvaranja povoljnog poduzetničkog okruženja uspostavit ću redovan i kontinuirani dijalog između gradske uprave i privatnog sektora, stvarati mrežu poduzetničkih centara i poticati programe povezivanja ustanova visokog obrazovanja, sveučilišta i znanosti sa gospodarstvom. Zagrebački je sustav gospodarenja otpadom zastario i odudara od europskih standarda održivog gospodarenja otpadom. Više od 80% otpada odlaže se na odlagališta i tako gube velike količine korisnih i vrijednih sirovina. U pogledu odvojenog prikupljanja otpada i reciklaže otpada, Zagreb se nalazi na začelju glavnih gradova zemalja članica EU. U Zagrebu želim uspostaviti suvremen, cjelovit i održiv sustav gospodarenja otpadom koji će se temeljiti na što većem iskorištavanju otpada u skladu s načelima kružne ekonomije. Te ću povećati odvojeno prikupljanje i reciklažu otpada na 50% do 2020. godine uz tendenciju daljnjeg rasta tog udjela.
povećati biološku obradu i reciklažu biorazgradivog organskog dijela otpada sa sadašnjih 10 na 70% i stvoriti pretpostavke za potpunu obradu i reciklažu te vrste otpada. Smanjiti udio otpada koji se odlaže na odlagalište sa 80 na 20% i u perspektivi do 10%. I smanjiti količinu otpada po stanovniku za 10%. Sa stručnjacima za gospodarenjem otpadom razradit ću skup mjera potrebnih za uspostavu novog načina prikupljanja i obrade otpada, poticanje razvrstavanja otpada i reguliranjem visine naknade za odvoz otpada i učestalosti odvoza različitih vrsta otpada, te mjere kontinuiranog informiranja građana o funkcioniranju sustava gospodarenja otpadom u cjelini. Čuli ste, ovdje sam istaknula samo nekoliko dijelova mog izbornog programa. Sve ostale prioritete i ciljeve, kao i aktivnosti i mjere koje će podupirati te ciljeve, detaljno ću predstavljati tijekom kampanje i konačno objaviti u cjelovitom tekstu programa. Još jednom bih naglasila da ću ponuditi rješenja za pitanja od važnosti za sve stanovnike. U provedbi ovog programa moja će briga, međutim, biti posebno usmjerena prema djeci i mladima, prema umirovljenicima i osobama s invaliditetom, čije potrebe prečesto, osobito nakon izbora, ostaju na marginama istinskog interesa političara i politike. Hvala vam što ste saslušali osnovne elemente programa koji želim provesti kao gradonačelnica Zagreba. Moja kampanja... Moja kampanja ide dalje. Razgovarat ću i raspravljati sa stručnjacima, građanima, najširom javnošću o svim prioritetnim temama, a naglasak ću stavljati na konkretna rješenja i preporuke. Komunikaciji s građanima pridat ću posebnu pozornost. Zagrepčani su, kao što smo i vidjeli, spremni podijeliti svoja zapažanja i dati dobronamjeran savjet kako unaprijediti pojedine elemente života u gradu. Njihovi savjeti bit će utkani u moj izborni program. Sve vas, dragi sugrađani, pozivam da radite sa mnom i pratite me putem danas pokrenute web stranice i javnog profila na Facebooku. Na web stranici od danas se možete aktivno uključiti u kampanju, prijaviti se za volontiranje, donirati sredstva i opisati probleme koje uočavate. I na kraju, i ne najmanje važno, promjena koju priželjkujemo neće se dogoditi samo od sebe ili samo zato jer je za to sazrijelo vrijeme. Za tu promjenu treba se zauzeti. Zauzmite se zajedno sa mnom. Zauzimanjem za nov način upravljanja Zagrebom, zauzimamo se sami za sebe i, što je najvažnije, za našu djecu. Vidite, biti nezavisan i nestranački kandidat ne znači biti usamljen. Sa mnom ste svi vi danas koji ste ovdje, moji suradnici, kolege, dragi prijatelji, brojni dragi građani. Budimo i dalje zajedno i podržimo promjenu Zagreba u suvremenu i ugodnu životnu sredinu koja svakoga prigrljuje i svakome daje jednaku šansu. Uz nas, Zagreb može sve.